Draga, ti tu cvjećaš
Idemo dalje. Veselo. Pardon. Imamo to. To je. Thank you.
i gospođe. U prigodi ovih folklornih susreta u podravskim Sesvetama sve vas srda najsrdačnije pozdravljam. Dobro nam došli. Pokažimo uz pjesmu, ples i našim običajima bogatstvo Podravine i lijepe naše domovine. Izuzetno mi je čast da kao predsjednica Hrvatskog folklornog društva Sestričice pozdravim dragog nam gosta župana naše Koprivničko-križevačke županije, gospodina Ivana Stančera, načelnika naše općine Vladimira Stabolića, predsjednicu općinskog vijeća općine Kloštar Podravski Slavicu Britić, članove općinskog poglavarstva, djelatnike i uniformiranje, predstavnike svih stranaka i naše uvažene sponzore. A napose ne smijemo zanemariti predstavnike naše vojske i policije. Svima koji su na bilo koji način pomogli, veliko hvala. Naši dragi domaći mještani, hvala vama što ste nam u najsljeđe ostavili ovako krasne običaje. Hvala vam svima koji ste danas ovdje i potrudili se da ovo možemo ostvariti i izvesti. Zahvaljujem se u svoje osobno ime svima kao i u ime cijelog društva. Proglašavam ovaj susret folklora 1994. godine otvoren. Hvala. A sada dajem reč gospodinu Cugovčanu, našemu naivcu. Pozdravljam ovaj cijenjeni skup i htio bih se zahvaliti u ime Hrvatskog folklornog društva Sestričice svim sponzorima koji su pomogli da današnja manifestacija ovako uspije. Ja se nadam do kraja da će uspjeti. Sponzori su nam bili općinsko društvo Jelen, ugostiteljska radnja Miro Dolčec i mini market Zdenka Sitek. U ime Hrvatskog folklornog društva Sestričice i u ime cijelog ovog mjesta svima zahvaljujem. Hvala. Dragi domaćini, dragi gosti, želim vam svima još jednom dobar dan i drago mi je da smo se svi okupili prije kiše, jel' tako? Došli smo ovdje svi skupa, vi prvenstveno, da vidite našu lijepu Hrvatsku, da vidite izvorni folklor ovdje u Sesvetama Podravskim. Drago mi je i imam čast predstaviti vam sve ljude koji su došli ovdje, a vidite i sami na ovoj desnoj strani koliko ima lijepih djevojaka na početku, ili tako, a i ostalih koji su došli ovdje da se svi zajedno družimo. Nešto od onoga što oni rade u svom tradicionalnom dijelu. Prvi će biti domaćini, to je Hrvatsko folklorno društvo Sestričice iz Podravskih Sesveta. Ja bih zamolio voditelja, to je gospodin Ivan Modušan, da dođe ovdje. Da, sada vama pokušam sa njim malo ukratko predstaviti društvo. Ive, šta ćete izvesti i kako ćete izvesti? Ovako, još jedan pozdrav svim prisutnima. Mi ćemo najprije na početku izvesti pjesmu koja nije u sastavu našeg folklora, odnosno nije naša pjesma, ali smo je čuli od naših velikih prijatelja Pleterničana, pa ćemo je izvesti u našoj verziji. Možda je malo to iznenađenje za njih, a iznenađenje sve ostalo, ovo je Hrvatska zemlja mila. To smo čuli u Zagrebu već 12 godina folklora. A ove druge pjesme smo uzeli od svakog običaja po nešto. Nešto je od matkanja, danas je Matkana nedelja, pa se danas obično matkaju. Onda smo uzeli iz svakodne voditeljske učetke Modro, pa Čeče Jelo, pa Čađarski Čošek, pa će biti nešto... Oh,
smo govorili jedna druga farmica, vode smo živi. Dolazimo iz osnovne škole Kloštar Podravski, odsvirat ćemo vam pjesme Marišku, Čadaš na čošak i Đenku. Tako je, čuli ste, još jednom pjesak za tamburaše. Thank you.
Thank you.
Ja više ne znam kaj da delam.